Pozdrav svima, danas ćemo čuti nešto o SAD-u, to jest najviše ćemo se osvrnuti na njeno gospodarstvo, vojnu silu, prirodna bogatstva. Znači naslov bi bio Sjedinjene Američke Države i kako su postale velesila. Već za vrijeme prijašnjih predavanja dobio sam neka pitanja zašto SAD vodeća svjetska sila, nije jednostavno odgovoriti, ima više čimbenika, pokušat ćemo u sljedećih 10-20 minuta odgovoriti najuže moguće na to pitanje. Sjedinjene Američke Države, ovo je njihova zastava, crveno-bijele vodoravne linije sa plavim kvadratom u kojem se nalazi 50 bijelih zvjezdica koje označavaju 50 saveznih država. Teritorij Sjedinjenih Američkih Država izgleda ovako, znači tamno-zelena boja. Kanada je površinom veća od Sjedinjenih Američkih Država. SAD, kao što vidite, ima na sjeverozapadu Anglo-Amerike svoj teritorij koji zovemo Aljaska. Aljaska je u stvari prije pripadala Rusiji, a od 1867. pripada Sjedinjenim Američkim Državama, jer je carska Rusija prodala Sjedinjenim Američkim Državama Aljasku za 7,2 milijardi dolara. Time su izgubili tu Aljasku, a Sjedinjenim Američke Države su upravo u toj Aljasci pronašle naftu, zemni plin i brojne druge rude s kojim su tu Aljasku otplatile za manje od 50 godina. Rusi su se vodili pretpostavkom da je to prostor vječnog snijega i leda i da tu nema ništa značajno. Zumirano sa strane vidimo otočje, arhipelag, to su Havaji koji su također savezna država Sjedinjenih Američkih Država. Najveći grad je Honolulu, iznimno turistički bitan. Reći vam prvo nešto o geografskom položaju, znači geografski položaj, odnos nekog prostora na svoje okruženje. Sjedinjenih Američke Države imaju povoljan geografski položaj jer su preko Tihog oceana povezani s Azijom, gdje je danas veoma razvijeno gospodarstvo, Japan, Kina i sve više i jugoistočna Azija. Preko Atlantskim oceanom povezani su s Evropskom unijom, to jest Europom, također velikim svjetskim gospodarstvom. Znači iznimno povoljan prometni položaj ima SAD i to je jedan od razloga njene političke, industrijske i vojne moći. Znači, Sjedinjene Američke Države su trenutno najveća vojna i politička, industrijska sila svijeta. Vidjet ćemo hoće li upravo trenutni događaj u svijetu poremetiti i promijeniti nešto oko toga. Međutim, za sada to je SAD još uvijek prvi i najjači u svijetu. Društvo SAD-a je heterogeno, znači imamo različite jezike, različite kulture, različite narode i religije. Što se tiče religije, vidjet ćemo kasnije na grafu, dominantni su protestanti, a uglavnom kršćani su, kršćanstvo je najbrojnije. A razlog tomu su brojni doseljenici. Sjedinjene Američke Države su do 17. i 18. stoljeća uglavnom bila naseljena Indijancima, dok nisu došli Evropljani, Francuzi, Englezi, Njemci i tako dalje, koji su se tu rasprostranili. Italijani su također česti migranti bili u Sjedinjenim Američkim Državama. Međutim, Sjedinjene Američke Države nisu uvijek imale tu dobrodošlicu prema useljenicima. Oni su to promatrali na način kad njima treba emigranata zbog gospodarstva, zbog rasta gospodarstva, oni zovu točno određene skupine ljudi, ne znam, visoko obrazovane, niže obrazovane i slično, ovisi od
trenutnoj potrebi njenog gospodarstva. Tako sam neki dan na stranici povijest.hr našao podatak da je Kongres Sjedinjenih Američkih Država usvojio 5. veljače 1917. godine akt o imigraciji, znači akt o imigraciji kojim su zabranili ulazak u Sjedinjene Američke Države određenim skupinama ljudi, pa tako se tu tim aktom se navodi da je zabranjen ulazak opasnim ljudima kao što su alkoholičari, anarhisti, kriminalci, zatvorenici, epileptičari, slaboumni, idioti, nepismeni, imbecili, luđaci, homoseksualci, siromasi, oboljeli od zaraznih bolesti, skitnice, poligamici i ostali. Osim toga, zabranjena je, definirana je i azijska zabranjena zona s kojoj migranti uopće nisu bili prihvaćeni, obuhvaćalo je područje od Turske i Sinajskog poluotoka na zapadu preko Indije sve do jugoistočne Europe. Znači, Sjedinjene Američke Države nisu uvijek blagonaklono gledale prema tim migrantima, posebice određenim skupinama. Međutim, to je bilo teško kontrolirati jer su ljudi jednostavno željeli tu državu blagostanja sa velikim prostranstvima, rudnim bogatstvima i ostalim. Znači, gospodarstvo i demokratski razvoj SAD-a privukli su brojne useljenike. Što se tiče kopnenih granica, Sjedinjene Američke Države na sjeveru graniče s Kanadom, s kojim su veoma dobrim prijateljskim odnosima, znači to je jedna sigurna granica na sjeveru s Kanadom, dok na jugu graniče s Meksikom, tu je granica malo problematičnija, jer iz Meksika im često dolaze ljudi sa podebljim kriminalnim dosijeom, drogeraši i trgovci razno raznim narkoticima. Zbog toga je SAD gradi i zid prema Meksiku. Ovdje vidimo, znači, različite kulture, ove slike prikazuju različite kulture, različite rase, različite narode, pa vidimo slika gore, lijevo prikazuje, na primjer, indijski restoran. Slika gore u sredini prikazuje Hrvata, znači preko milijun Hrvata ima u SAD-u, znači dobar dio njih se već asimilirali, vuku korijene iz Hrvatske. Posebice ih je dosta došlo nakon bolesti vinove loze u drugoj polovici 19. stoljeća i nakon svjetskih ratova, prvog i drugog svjetskog rata. Slika gore desno vidimo kineski restoran, dole lijevo vidimo židovsku obitelj, dole u sredini vidimo taj graf sa religijama, znači dominantni su protestanti sa preko 50%, katolici 24%, a slika desno dole prikazuje različite rase u Sjedinjenim Američkim Državama. Ovdje pokazujemo geografski položaj, znači povoljan geografski položaj na istoku je preko Atlantskog oceana povezana sa Europskom unijom, to jest Europom, a na zapad preko Pacifika sa Azijom. Velika prostranstva, znači prirodni čimbenici razvoja SAD-a su velika prostranstva, različita prirodna bogatstva i povoljna klima, znači klima je dobrano povoljnija nego u Kanadi gdje je uglavnom zastupljena snježno-šumska i klima tundre. U dijelovima Amerike imamo umjerenu klimu, tako da je pogodnija i za naseljavanje i za sadnju poljoprivrednih kultura. Vodeći je SAD vodeći svjetski izvoznik pšenice i kukuruza. Dobar dio ovog središnjeg dijela SAD-a, to je prerije, su pretvorene u oranice. Pored povoljne klime i velikih prostranstava, industrija, to jest tehnologija, ima iznimno značaj, znači razvijena je poljoprivreda,
to jest razvijena je mehanizacija s kojim SAD ima puno veće prinose, poljoprivredne prinose, nego da je ta mehanizacija i tehnologija nerazvijenija, a vidjet ćemo to kasnije na slikama. U SAD-u se izdvajaju posebni pojasevi, belts pojasevi, gdje to su područja proizvodnje samo jedne kulture, na primjer pšenice koja je dominantna istočno od prerija do velikih jezera, ili duhan na području Floride, kukuruz, pamuk. Znači, belt su područja proizvodnje dominantno jedne poljoprivredne kulture, jel to pamuk, duhan, kukuruz, pšenica, ječam, nebitno. Znači, ovdje vidimo područja kukuruza, gdje je zasađen kukuruz, ogromna prostranstva. Ovdje vidimo spoj tehnologije i te poljoprivrednih kultura, raznih poljoprivrednih kultura. Znači, ne možemo neka država biti konkurentna na svjetskoj razini s poljoprivrednim proizvodima ukoliko nema razvijenu poljoprivrednu tehnologiju. Ovdje vidimo iznimno kompleksnu mehanizaciju sa suvremenim modernim poljoprivrednim strojima koji olakšavaju tu proizvodnju i snižavaju cijenu proizvoda. Znači, ovdje nekoliko desetaka ljudi može danas pobrati velika prostranstva kukuruza, dok kad bi se to radilo zastarjelim tehnologijama, trebalo bi puno više ljudi koje treba onda platiti, samim tim taj proizvod doseže veću cijenu i teže ga je prodati, to jest nije konkurentno. Ovako, kulture, poljoprivredne kulture SAD-a su konkurentne na tržištu jer imaju manja ulaganja u radnike, ulažu u tehnologiju koju u dobrano smanjuju broj ljudi koji trebaju raditi na tim poljoprivrednim dobrima. Ovdje vidimo suprotnost od te američke poljoprivredne tehnologije, znači gdje ljudi moraju svojim rukama i tom skromnom ili nikakvom mehanizacijom zasaditi ili pobrati plodove poljoprivrednih dobara. Područja Palačina gorja i velikih jezera bili su temelj industrije SAD-a do kraja 19. stoljeća. Tu su nađene brojne rude, željezne rude, ugljen i slično, koji su doprinijeli da taj dio SAD-a bude centar industrije. Međutim, pored toga, pored ugljena i željeza, još je iznimno važno napraviti i hidroenergiju. Tu imamo rijeke sa strmim padom, sa Apalačijan gore, koji su veoma pogodne za hidroenergiju, znači gdje se energija vode pretvara iz kinetičke u mehaničku, iz mehaničke u generatoru, u električnu energiju, jer bez električne energije nijedno gospodarstvo u modernom dobu ne može funkcionirati, ne može biti konkurentno. Sjeveroistočni prostor SAD-a danas je jedan od najgušćih prostora, ali nije gospodarski najvažnija regija. Fokus se premjestio na druge dijelove SAD-a. Tu su brojni veliki gradovi, već smo radili konglomeraciju Bo-Wash, to je najveća konurbacija na svijetu, to je znači niz gradova povezani u jednu veliku cjelinu, od Bostona na sjeveru do Washingtona na jugu. Vidjet ćemo to kasnije na slici, ali pored toga što ćemo koristiti slike, naravno preporuča se ponovo korištenje atlasa ili karte da biste mogli pratiti i lakše razumjeti gradivo. New York je već spominjan i prije. New York je najvažnije kulturno i gospodarsko središte SAD-a, grad koji ima utjecaj na preko 20 milijuna stanovnika. Ujedno je sjedište brojnih međunarodnih organizacija, najvažnije je spomenuti UN. Brojni doseljenici u New Yorku, iz Latinske Amerike, iz Europe, iz Azije, tako da imamo
više od 80 naroda u New York. Još ćemo ga se dotaknuti kasnije kad budemo gledali na slici. To je konurbacija Bovoš, vidimo na slici lijevo, na sjeveru je skroz Boston, pa onda ide New York, Philadelphia, Baltimore i na jugu je skroz Washington. Također i na desnoj slici, to je slika iz Branka. Ovdje se to bolje vidi, znači od sjevera, ovo je sve istočna obala Sjedinjenih Američkih Država, od Bostona na sjeveru, preko New Yorka, Philadelphia, Baltimora do Washingtona na jugu, koji je ujedno i glavni grad Sjedinjenih Američkih Država. Znači, konurbacija, spoj više velikih gradova u jednu cjelinu, Bovoš. Ovdje vidimo New York, znači najveće središte Sjedinjenih Američkih Država, kulturno i gospodarsko. Sastoji se od nekoliko otoka i poluotoka, ima 5 gradskih oblasti, Brooklyn, Bronx, Manhattan i slično. Znači, rekli smo, ima utjecaj na preko 20 milijuna stanovnika. Slika dole lijevo prikazuje Kip Slobode, to je poklon Francuza Amerikancima, to jest New Yorkčanima. Prirodne čimbenici. Važnost nafte u svijetu je danas dosegla svoj vrhunac. Nafta je glavni energent trenutno u svijetu. Nje ima na većem dijelu Sjedinjenih Američkih Država, od Aljaske pa sve do Meksičkog zaljeva. Otkriće nafte u Meksičkom zaljevu je pomjerilo taj centar industrije ka jugoistoku i danas tu imamo velike industrijske gradove kao što su Houston i Dallas. Razvijena uglavnom kemijska i petrokemijska industrija. Znači, petrokemijska industrija je uglavnom bazirana na obradu nafte. Nafta se eksploatira kao sirov energent, jedan barel sadrži 159 litara, koji se onda obradom te sirove nafte dobivamo benzin, dizelska goriva, raznorazna maziva i slično. Zapadna obala Sjedinjenih Američkih Država kasnije privukla pozornost useljenika. Uglavnom je to privukla je zlatna groznica, ali poznata kao El Dorado, od Kalifornije na jugu do Aljaske na sjeveru. Danas taj prostor uglavnom najveći grad bi bio Los Angeles, ali pored te zlatne groznice koji je bio privlačan, prije danas je tu većinom razina IT tehnologija, znači informacijska tehnologija koja je omogućila razvoj visokih tehnologija u SAD-u, između ostalog. Vidjeli smo malo prije u poljoprivredi kako koriste iznimno razvijene strojeve za poljoprivredu, kojim jednostavno postaju konkurentni na tržištu. Znači, pored izvora energije, brojnih energenata, brojnih sirovina, danas je ključno je znanje kojim vi možete povećati poljoprivredne prinose, olakšati proizvodnju i na taj način biti konkurentniji u svijetu. Znači, najveći grad na zapadnoj obali je Los Angeles, poznati po filmskoj industriji, Hollywood, tomu smo već spominjali. Ovo je Meksički zaljev, bogat je naftom. Vidimo i ovdje zapadna obala, znači od Kalifornije na jugu, na sjeveru do Sjetla i također i Aljaska pripada tom dio. Ovo je Los Angeles, najveći grad na zapadnoj obali. Sada ćemo preći na društvene čimbenike razvoja SAD-a. Jedan od važnijih su useljenici koji su bili jednostavno
progresivni ljudi sa brojnim sposobnostima koji nisu mogli doći do izražaja u državama u kojoj su živjeli, tako da im je taj liberalni kapitalizam SAD-a omogućio da iskoriste sva ta svoja znanja i sposobnosti, kreativnosti, da zarade novac. Osim toga, SAD nije imao taj srednji vijek, tako da nije imao baštinu taj feudalni sustav gdje su ljudi zbog svoje obiteljske loze bili na visokim funkcijama, pa i kraljevi, neovisno o svojim sposobnostima. Također, odsustvo ratova, Sjedinjene Američke Države su imale dva značajnija rata, to je rat za neovisnost krajem 18. stoljeća i sredinom 19. stoljeća američki građanski rat. Osim toga, nije bilo većih sukoba ratnih na samom dnu. U Drugom svjetskom ratu najznačajniji je napad na luku Pearl Harbor. Ovdje vidimo prikaz doseljenika, jedni od njih su naravno i Hrvati, vidimo na slici lijevo gore. Znači preko milijun Hrvata, mislim potomaka Hrvata živi u SAD. Kažem, brojni su asimilirani. Slika lijevo prikazuje rat za neovisnost, 1773. A slika desno prikazuje američki građanski rat 50. godina 19. stoljeća. Pored tih društvenih pretpostavki, znači sposobnosti ljudi, odsustva rata, nedostatka feudalnog sustava i prirodnih bogatstava sirovina, veoma važno su i da tih nacionalni parkovi, to jest prirodna bogatstva. Osim toga, Amerikanci su iznimno pokretljiva nacija, znači oni se ne vežu puno za mjesto stanovanja, često se sele na relacije selo-grad, grad-selo ili u druge gradove, druga sela, znači ne vežu se toliko za mjesto stanovanja, niti za svoj posao, često ga mijenjaju. Prometna mreža iznimno razvijena, povezuje se taj istok i zapad od Atlantskog oceana do Tihog oceana i od sjevera ka jugu, pošto su velika prostranstva, taj razvoj prometa je nužan za gospodarstvo države. Pored gustih mreža autocesta, razvijena i željeznica, a naravno i zračni promet, imaju brojne velike aerodrome koji pridonose razvoju i kretanju ljudi, roba i sirovina. Najvažnije pomorske luke su na zapadu Los Angeles, na istoku New York i Savannah, on je nešto sjevernije od Floride. Osim toga, dosta su povezani riječnim prometom od velikih jezera pa preko rijeke St. Lawrence sa Atlantskim oceanom. Na taj način Chicago i Detroit, gradovi Chicago je na jezeru Michigan, povezan je sa Atlantskim oceanom. Mississippi je rijeka koja je čini okosnicu tog riječnog kanala. Vidimo na slikama gore, vidimo ta ceste SAD-a. Na slikama ispod vidimo razvijen željeznički promet. Aerodromi također iznimno važni za američko gospodarstvo. Riječni promet, velika jezera su povezana kanalima i rijekom St. Lawrence su povezani s Atlantskim oceanom. Na zapadno od velikih jezera, rijeka Mississippi je najvažnija za riječni promet. Što se tiče nacionalnih parkova, Sjedinjene Američke Države obiluje nacionalnim parkovima. Najznačajniji, izdvojio sam tri najznačajnija, to je Grand Canyon, Yellowstone kao najstariji i Dolina smrti. Sjedinjene Američke Države nadoknađuju taj nedostatak kulturne baštine, znači imaju kratku povijest i ne toliko sadržajnu, nemaju kao Europa, ne znam, Veneciju, Eiffelov toranj, Dubrovnik i slično, međutim imaju brojne nacionalne parkove koje privlače
turiste u Sjedinjene Američke Države. Grand Canyon je nacionalni park na sjeverozapadu savezne države Arizona. Njim protječe rijeka Colorado koja je se usjeca u taj reljef. Vidjet ćemo kasnije na slikama, dubina varira od čak do 1600 metara. Yellowstone je najstariji nacionalni park u svijetu, od 1872. je proglašen nacionalnim parkom. Bogatstva Yellowstone su brojni gejziri, znači kipuće vode zbog te tektonike, i iznimno je blizu magma koja zagrijava vodu u stjenama i one onda jednostavno eruptiraju kao kipuća voda na površini zemlje. Najpoznatiji je gejzir koji eruptira svakih 90 minuta. Dolina smrti smo već spominjali, nalazi se u Kaliforniji, to je najsuši, najtopliji i najniži dio SAD-a, znači ona je depresija u minus 86 metara, znači niža od razine svjetskih mora. Temperatura je nekad dosegne i preko 55 celzijevih stupnjeva, kiša pada veoma rijetko, gotovo nikako. Pored toga česti su vjetrovi koji stvaraju i oblikuju taj reljef u dolini smrti. Ovdje vidimo Grand Canyon, rijeka Colorado usjeca se već milijunama godina u taj reljef. I tu vidimo tu geološku prošlost. Ovo je Yellowstone, vidimo gejzire, kipuća voda zbog blizine te vruće zemljine unutrašnjosti. Često dolazi do zagrijavanja te površinske vode. Ovo je dolina smrti. Iznimno suho, dio je pustinje Mojave. Rekli smo već prošli puta zašto se zove dolina smrti. I na kraju sam u ovom obliku prikazao, znači u crvenom piše da Sjedinjene Američke gospodarska i politička sila broj 1 u svijetu. Gore desno zeleni kružići prikazuju razloge, prirodne razloge, znači to su geografski položaj, velika prostranstva i prirodna bogatstva, a u plavim kružićima su društveni preduvjeti, znači to je poduzetno stanovništvo, progresivno stanovništvo, nepostojanje ratova, sudstva ratova i pokretljivo stanovništvo, znači razvijena prometna mreža, pored toga sve razvijenija tehnologija, predviđena IT tehnologija. Hvala, toliko za danas.